Ulazak u Evropsku uniju jedan je od najvažnijih dana u novijoj povijesti Hrvatske. Bio bi red da takav veliki dan dostojno i proslavimo. Uostalom, jednu smo lijepu zabavu baš i zaslužili. Znate li da je na jednoj društvenoj mreži osnovana stranica naziva Molimo vladu da Severina nastupi prilikom ulaska Hrvatske u EU? Nisam znala. Što kažete na to? Nisam znala, slatko. Budući da Nova TV osluškuje želje svojih gledatelja, taj spektakl poklonit ćemo vam mi i Konzum, ponosni pokrovitelj koncertnih spektakla. Ja se zahvaljujem zaista Novoj TV. Mislim da će to biti jedna lijepa večer. Naša turneja se zove Dobrodošao u klub, tako da... Super poveznica. Da, dobrodošla u klub Hrvatska. Tako da nećemo baš puno mijenjati repertoara, možda ćemo nadodati jednu do dvije pjesme. Baš mi je nekako drago što će cijela Hrvatska moći vidjeti to što smo mi napravili. Mislim da je to lijepi koncert, trudili smo se zaista svi, ima nas 70 u ekipi. Nisam samo ja sam ona pokazna. Osim mene i plesača, tu je puno tehnike, videoprojekcije, režiju je radio Tomaš Pandur, moj prijatelj, i kad smo se počeli dogovarati oko same turneje, nekako smo svi vjerovali u to da će ona biti jako dobra, jako uspješna, ne zbog toga što smo mi nešto naročito važni, nego zato što zaista u ta 2 sata nudimo ljudima jednu lijepu bajku nakon koje svi odlaze lijepo sanjati. Zbog čega sve vi virujete u Hrvatsku? Ja mislim da smo mi dobri ljudi, da imamo puno potencijala. Mislim da je Hrvatska zemlja zaista za prekrasan provod. Vjerujem u zemlju čiji ljudi poštuju sve vjere, nacije i vjeruju u svaku različitost. A našu glazbenu zvijezdu upitali smo i zašto je prema njezinu mišljenju Hrvatska nova zvijezda Europe. Kao nova članica Europske unije sigurno ima najljepše more od svih članica u Europskoj uniji. Na pitanje koji je njezin osobni razlog zbog kojeg jedva čeka ulazak Hrvatske u EU, Severina je rekla: Moj razlog je to što se nadam da će svi ljudi u Hrvatskoj dobiti ista prava kao i svi ostali ljudi u članicama zemlje članice Europske unije. I dodala nešto na njoj svojstven način. Ono sad na prvu što mogu reći to je da kad smo na aerodromima, onda onako tamo gdje je non-EU, tamo su puno veći redovi nego ovdje gdje je EU. Tako da sretna sam što će se to promijeniti. Mislite li da će Hrvatima biti bolje u EU nego što nam je bilo do sada? Mislim da će nam biti bolje. Držimo palčeve da to tako bude. Da, ja sam uvjerena u to.